U tijeku je znanstveno-stručni panel na kojem sudionici razgovaraju o benefitima koje bi kupovina domaćih proizvoda imala na ekonomiju Bosne i Hercegovine. Istaknuli su kako usmjeravanje građana na kupovinu od lokalnih proizvođača ima niz prednosti. To su podrška lokalnoj ekonomiji, kupovina kvalitetnijih proizvoda, očuvanje tradicije i kulture, te jačanje veza unutar zajednice. Evo što su kazali panelisti. Radi se ovdje zaista o jednom znanstveno-popularnom pristupu, što nije baš uobičajeno u izdavačkoj djelatnosti. Dakle, knjiga ima jedan i znanstveni doprinos, pregled, dubinsko, recimo to tako, snimanje ovog koncepta potrošačkog etnocentrizma, a s druge strane, znači drugi dio knjige se odnosi na analizu svih praksi, dobrih praksi poticanja kupovine ne samo domaćih proizvoda, nego uopće lokalnoga, odnosno poticanja, znači lokalnoga gospodarstva. Imamo u planu novu strategiju razvoja trgovine za idućih 5 godina gdje ćemo kroz aktivnosti također se uključiti u suradnji sa gospodarskom komorom i njihovim aktivnostima vezano za promoviranje domaćih proizvoda. Mi sad imamo novu kampanju Ja bih naše, koja je svojevrsni nastavak na kampanju Kupuj domaće, i zaštitili smo dva vizuala. Jedan je za BH proizvode BH kvalitete, a drugo je za proizvode izvorno domaće. Izdavanje knjige podržalo je Federalno ministarstvo obrazovanja i znanosti. Knjiga se sastoji iz dva dijela, znanstvenog koji na teorijski i istraživački način obrađuje potrošački etnocentrizam, dok drugi dio obrađuje različite prakse. Autorice su napravile sintezu ta dva pristupa, što karakterizira knjigu da može poslužiti studentima, ali i u praksi.